Prije dolaska ovdje problem dlakavosti u raste dlaka od mene učinio zatvoreniju osobu koja se srami svog tijela. Prvim dolaskom ovdje, doktor Kaliternja i njegov tim su učinili da se za početak naučim nositi sa tim problemom, a svakim tretmanom idućim su učinili da taj problem i nestane, tj. Postane sve manji. Što se tiče laserskog uklanjanja dlaka, imam sve reći hvale zato što je to nakon 20 godina napokon se ne trebam brijati svako jutro. A što se tiče ožiljaka, koristila sam losion doktora Kaliterne koji mi je jednako tako pomogao jer su moji ožiljci postali nevidljivi. To mi je bilo prije tog dolaska ovdje nemoguće jednostavno. Sve riječi hvale imam i za stručni tim doktora Kaliterne, koji su jednostavno nevjerojatni, toliko su ljubazni, pristupačni, toliko daju tu pozitivnu energiju i zapravo učine da taj problem i vi jednako smatrate manje važnim i da znate da ćete ga riješiti. Eto, hvala na slušanju. Danas ćemo pogledati rezultate primjene mog losiona u svrhu smanjivanja posljedica uraštanja dlaka. Urasle dlake su vrlo čest problem, te nažalost vrlo često ostavljaju vidljive oštećenje na koži u vezu pigmentacija i ožiljaka. Ono što uvijek savjetujem, to je da na prvi znak urastanja dlaka, bez obzira da je jedna dlaka, da odmah tretirate cijelo područje sa laserom, će se prije ili kasnije zahvatiti i ostala područja. Najgore što možete učiniti, što sam napomenuo prije, je da dirate urastu dlaku sa pincetom. Bolje je da je pustite i da dođete odmah kod mene, da besplatno tu pojedinu dlaku sa laserom trajno ubijem. Ono što ja koristim kako bi pomogao da smanjim ožiljak i pigmentaciju kod uraslih dlaka je moj losion Body Repair koji ima izrazito velik učinak da smanji ožiljak, smanji pigmentaciju i ubrzava zacjelivanje rana. Čak se pokazao izrazito blagotvoran za ublažavanje manjih ožiljaka, tako da naknadno nisu potrebni tretmani sa laserima frakcijskim koji su skupi. Uloga Body Repair losiona je da ubrza tu upalu, da se to znatno popravi i da što bude bolje prihvatljiviji estetski rezultat. Nažalost, gospodična je imala dosta veliki problem tijekom tretmana. Krenula je sa manjim brojem uraslih dlaka da bi se stanje izrazito zakompliciralo, što sam uspio sanirati primjenom mog losiona Body Repair i lasera s kojima sam izvršio epilaciju problematičnog mjesta i sa laserom sam ciljano sam gađao urasle dlake. Da nisam to napravio, imali bi nažalost posljedično izrazito velike ožiljke. Da ne bi ispalo da, kako govorim, a da nema rezultata, pogledat ćemo na kraju priloga rezultate prije i poslije, tako ćete se sami uvjeriti u efikasnost losiona Body Repair koji prevenira upal uraslih dlaka i samog losiona. Napominjem, Body Repair losion nije trajno rješenje za uklonjenje dlake, nego je rješenje za prvu pomoć ukoliko vam se upali dlaka, da to brže prođe i što bezbolnije. Ali u tom slučaju svakako savjetujem kombinaciju losiona Body Repair sa laserskom epilacijom. Najbolje je da sami pogledamo slike rezultata prije i poslije pa da se uvjerimo u efikasnost. Hvala na pažnju.